Kao što sam rekao, i mislim to ću ponavljati oko 31 tjedan, sve opcije su otvorene, radi se dubinska analiza, tj. Pripreme su za dubinsku analizu, a one će biti gotove tek negdje u svibnju i nakon toga ćemo sjesti sa koalicijskim partnerima i vidjeti šta mislimo da su najbolje ili najmanje loše opcije u ovoj situaciji u kojoj je plinara opskrba. Znate već da je nekoliko stotina milijuna kuna duga, znate kako je on nastao, znate da je to kombinacija odluka bivše uprave i nekih globalnih okolnosti. I u tom smislu ono što je nama, meni, prioritet je da ne dozvolim da se bilo kako grozi cijeli zagrebački holding. 130 radnika je u gradskoj plinari Zagreb opskrba, 7800 radnika trenutno u zagrebačkom holding grupi. Tako da u tom smislu znate da je već zagrebački holding od početka kad smo ga preuzeli bio opterećen mnogim problemima, a onda se događa, u petak ja preuzimam, mi imamo u petak primu predaju, a odmah sljedeći radni dan, 8. znači lipnja, se potpisuje od strane stare uprave GPZ opskrba ogromna količina plina i to po varijabilnoj cijeni, iako su prethodno potpisani ugovori sa kupcima po fiksnoj cijeni. Nadajući se da će cijena na tržištu past, a otišla su 5 puta gore. Tako da to su sve, znate kako je došlo do toga, uspjeli smo nekako apsorbirati taj gubitak koji je dosta velik, nismo ga do kraja još ni apsorbirali, nije došlo do bilo kome, nije došlo do prekida isporuke plina, ni jednom poslovnom korisniku bez obzira što mnogi od njih nisu ni plaćali, neki od njih čak nisu plaćali ništa. Tako da se to za vrijeme zime nije dogodilo, međutim sad kažem, moramo to razriješiti, kad dobijemo analizu onda ćemo sjest, a inače sa SDP-om komuniciramo stalno i kažem, stalno sam iznenađen kad mi pitaju da li komuniciramo, pa naravno da komuniciramo, pa mislim, grad je ogroman sustav, stalno se nešto dešava, a što se tiče koalicijskog sporazuma, rekao sam već da godinu dana je dobar neki period da evaluiramo šta može biti bolje s jedne i s druge strane u našem odnosu i to ćemo napraviti, rekao sam već da smo na to spremni.